Blago onima koji će na sudnjem danu uživati u hladu arša Allahove milosti. To su oni koji su bili zadovoljni s onim što im je dato, a i ono što im je zatraženo od imovine davali su i trošili. Oni su sudili svijetu kao što bi sami sebi sudili, pošteno i pravedno. Blago onima koji iskreno ibadet čine, oni su svjetlokazi upute i spašeni su od svake smutnje i spletke. Blago onome ko živi u mome vremenu i bude mi vjerovao, primio islam, a blago i onome koji bude živio poslije mene kao moji sljedbenici i bude vjerovao u ono što sam ja propovijedao. Blago onom ko primi islam i bude živio umjerenim životom. Blago onome ko zanoći kao hadžija, a osvane kao gazija. Takav živi poučeno, zauzet je brigom oko porodice i ne ispoljava svoje nevolje. Zadovoljan je s malo ovo svjetskih dobara i ulazi u kuću među svoju porodicu veseo i nasmijan, a takav i odlazi od njih. Takom je onog u čijem je posjedovanju moj život i moja duša, to su prave hadžije i gazije na Allahovom putu. Blago onome ko je u razumnim granicama ponizan i skroman, koji svog imetka troši u šerijatom dozvoljene svrhe, koji se druži s učenim i mudrim i koji je milostiv prema poniženim i siromašnim. Blago onome ko je ponizan i susretljiv, ko pošteno radi i zarađuje, ko svoju unutrašnjost i spoljašnjost uljepša i oplemeni i ko drugima zla ne čini. Blago onome ko radi i vlada se prema stečenom znanju, dijeli višak svoje imovine i kloni se iz praznog govora. Blago onome kome je vidio i vjerovao u moje poslanstvo, a sedam puta blago onome kome nije vidio, a bude vjerovao u ono što sam donio i objavio. Blago onome ko se zabavi svojim mahanama, a zanemari tuđe, podijeli višak svoje imovine, kloni se iz praznog govora, ograniči se na moj sunnet i ne upušta se u bidate, novotarije u vjeri. Blago onome ko gospodari svojim jezikom, čija je kuća sklonište od spletki i zla ljudskog za njega i njegovu porodicu, i ko zaplaće zbog svojih grijeha. Blago onome ko bude našao u svojoj knjizi na sudnjem danu mnogo istigfara, Allahu upućeni molbi za oprost grijeha. Ako pas naloče kakvu tekućinu, vodu, mlijeko i slično, iz vaše posude, onda tu posudu, da bi opet bila potpuno čista, treba dobro zemljom istrljati, a zatim šest puta vrelom vodom i nekim drugim sredstvom oprati. Držite čista vaše dvorišta i okolinu. Uljepšajte svoja dvorišta i bašće oko kuća. Vjernik će na sudnjem danu biti u hladu svoje sadake koju je dijelio na ovom svijetu. Nasilje nad drugima na ovom svijetu pretvorit će se u tminu za nasilnike na sudnjem danu. Životinja data u zalog može biti upotrebljena za jahanje, vuču i mužu, a dužnost je korisnika da je hrani i pazi. Kada učen čovjek radi u ime Allaha prema svom znanju, biće cijenjen i poštovan od svakoga, ali ako mu je želja da pomoću znanja nagomila imovinu, plašit će se svakoga. Mnogi će u kaboru patiti zbog mokraće, od koje se nisu čuvali. Ko obilazi bolesne, zaplovi u Allahovu milost, a kada stjedne pored bolesnika, cio utone u Allahovu milost i ljubav. Ko je pokoran roditeljima i Allahu, bit će u džennetu na najljepšem mjestu, ili jun, najviše mjesto. Čovjek će biti na sudnjem danu s onim koga voli. Neobičan je položaj vjernika. Sve što čini, trebalo bi mu biti od koristi, što nije slučaj kod drugi. Ako ga zadesi radost, zadovoljan je, jer je to dobro po njega. A ako ga zadesi nesreća, strpit će se, jer je i u tome dobro po njega. Čudim se onome koji pohotno traži dobra ovog svijeta,
a smrt ga čeka. Čudim se gafilu, to jest onome koji se ne brine za svoju vječnu budućnost, a nije zanemaren od strane Allaha. Čudim se onom koji se smije punim ustima, a ne zna da li je Allah s njim zadovoljan ili je srdit na njega. Divim se muslimanu i njegovom držanju, kada ga pogodi kakva nesreća. To podnosi strpljivo i nada se nagradi, a kad ga zadesi kakvo dobro, zahvaljuje Allahu i zadovoljan je. Divim se onome koji kupuje robove svojim sredstvima, pa ih oslobađa, ali se također čudim što ne kupuje slobodne, to jest čestite ljude čineći im dobro, to je veći sevap. Požurite s iftarom kad postite, a sehur, jutarnji ručak, produljite do krajnjeg roka. Posjeti onoga koji tebe ne posjećuje i daj poklon onome koji ga tebi ne daje. Pravednost je lijepa, ali je još ljepša kada dolazi od ljudi koji imaju vlast. Darežljivost je lijepa, ali je još ljepša kada dolazi od imućnih. Pobožnost, bogobojaznost je lijepa, ali je još ljepša kada dolazi od učenih ljudi. Strpljivost je lijepa, ali je još bolja kada je kod siromašnih. Tevba, pokajanje je lijepa, ali je još ljepša kada dolazi od mladih. I stid je lijepa osobina, ali je još ljepši, kad je kod žena. Kazna i patnja u grobu je istina, stvarna. Uzdržite se od tuđih žena, pa će i drugi poštovati vaše. Budite dobročinitelji svojim roditeljima, pa će i vaša djeca vama dobročiniti. Kome dođe brat da mu se izvini zbog svog prestupa, neka primi tu ispriku. Ako je ne primi, bio u pravu ili ne, on neće stići do moga havda, izvora u džennetu. Nauka je temelj i život islama, pa ko nešto nauči, Allah će mu nagradu uvećati. Ako nauči i prema saznanju postupi, Allah će ga podučiti onome što nije znao. Znanje je riznica, a pitanje je njen ključ. Zato pitajte. Allah vam se smilovao, jer će se time okoristiti četiri osobe. Onaj ko pita, onaj ko odgovara na pitanje, poučavajući druge, onaj ko sluša i onaj ko voli i poštuje gore spomenute. Znanje je prijatelj vjerniku, razum mu je vodič, dobra djela su mu skrbnik, blagost pomoćnik, strpljenje vojni zapovjednik, nježnost roditelj, a ljubaznost njegov brat. Znanje je dvojako, znanje koje dopire do srca, što je pravo i korisno znanje, i znanje samo na jeziku, to jest formalno, koje će za čovjeka biti samo dokaz da nešto zna, a od toga koristi nema. Znanje je kao roditelj, to jest, treba ga poštovati kao roditelja. Znanje i imetak pokrivaju svaku sramotu, a neznanje i siromaštvo ih otkrivaju. Kada se učeni ljudi pokvare, pokvari se svijet, jer ako je jedan učen čovjek pokvaren, tada se zbog njegove pokvarenosti pokvari i ostali. Učeni ljudi su povjerenici Allahovih poslanika, sve dotle dok se ne budu dodvoravali vladarima i dok se ne budu prepustili ovosvjetskim uživanjima. A kada se to dogodi, znak je da su iznevjerili amanet Allahovih poslanika, dobro ih se čuvajte. Učeni ljudi su Allahovi povjerenici nad njegovim stvorenjima. Učeni ljudi su nasljednici Allahovih poslanika. Podučavajte svoju djecu plivanju i gađanju, to jest ratnim vještinama. Lijepa je zabava vjernice koja kod kuće prejede vunu. Ako te istodobno zovnu otac i majka, odazovi se prvo majci. Svaki je musliman dužan podijeliti sadaku, a sahabi upitaše, Allahov poslaniče, ako neko to nije u mogućnosti, šta da radi? Zaradit će svojim trudom, pa će i sebi koristiti i moći podijeliti sadaku. Ponovo upitaše sahabi, ako ni to ne mogne,
onda će pomagati starim i nemoćnim. A ako ni to ne mogne, pitaju dalje ashabi, neka traži da se čini dobro, saglasno šerijeti. A ako ni to ne učini, onda neka on sam radi što je dobro i neka se čuva zla, to će mu biti sadaka. Biti neovisan od drugih ljudi je pravo bogatstvo. Budi bogobojazan, jer je u tome sadržano svako dobro. Radi na Allahovom putu, jer je to oblik muslimanskog isposništva. Allaha spominji i njegovu knjigu čitaj, to će ti biti svjetlo na zemlji, a spomen na nebu. Ne govori drugo osim ono što je dobro, i time ćeš pobijediti šeitana. Uči dovu koja nema mnogo riječi, ali ima duboko značenje i sadržajno je sveobuhvatna. Gospodaru moj, od tebe tražim svako dobro ovog i budućih svijeta za koje znam i za koje ne znam. Od tebe molim džennet i ono što će me njemu približiti od riječi i dijela. Molim te da me sačuvaš od džehennema i onoga što bi me njemu približilo od riječi i dijela. Od tebe tražim sve ono što je tražio i Muhammed aleyhisselam i tebi se molim da me sačuvaš od onog zašto te je molio Muhammed aleyhisselam da ga sačuvaš. Da sve ono što si odredio da se u mom životu dogodi, neka posljedice tvoje odluke budu dobre, molila je Aisha. Budi lijepe naravi i ustraj u šutnji, jer tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Ljudi od tih osobina ništa ljepše ne mogu imati. Upotrebljavajte za ishranu kamilje i kravlje mlijeko, jer je ono sastavljeno od sokova raznovrsnog bilja i lijek je za svaku bolest. Nosite bijelu odjeću, neka je oblače živi, a i mrtve u bijele ćefine zavijajte, jer je to najljepša odjeća. Vježbajte se u streljaštvu, jer je to najbolja zabava. Držite se moga sunneta, kao i tradicije četvorice smjernih halifa. Držite se moga sunneta, jer koga bude izbjegavao, taj nije moj sljedbenik. Koristite dva lijeka, med i Kur'an. Prvi je lijek za tijelo, a drugi za dušu i tijelo. Budite iskreni, jer je iskrenost jedna od džennetskih ulaznih vrata, a klonite se laži, jer je laž jedna od ulaznih vrata džehennema. Budite zadovoljni s onim što imate, jer je kanah, zadovoljstvo s onim što se ima, neiscrpno bogatstvo. Klanjajte noćni namaz, jer je to običaj dobrih ljudi koji su prije vas živjeli. Noćni namaz vas približava uzvišenom Allahu, sprječava vas od griješenja, čisti vaše grijehe i čuva tijelo od bolesti. Ustrajte izgovarajući riječi La ilaha illallah i astagfirullah, veličajući Allaha i tražeći oprosta od njega. Često ih izgovarajte jer šeitan kaže, ja upropastih ljude grijesima, a oni mene upropastiše riječima La ilaha illallah i astagfirullah. Kad to vidje, ja ih navedoh da se povedu za svojim prohtjevima i nagonima, i oni pomisliše da su na pravom putu. Držite se vjerskog znanja, šerijata, fikha, tefsira i hadisa, prije nego što se izgubi, ukloni i nestane između vas. Oprošteni su manji grijesi, počinjeni između obavljanja jedne i druge umre, a za primljeni hađ, džennet je jedina nagrada. Istina je džennetsko djelo, jer kada čovjek govori istinu, on je dobročinitelj, a kada dobro čini, on vjeruje, a ako vjeruje, ući će u džennet. A laž je džehennemsko djelo, jer kada čovjek laže, postane nemoralan i nastran, pa nakon toga prestaje biti vjernik, a kada prestane biti vjernik, mjesto mu je u džehennemu. Biti u pomoći bratu jedan dan, bolje je nego cijeli mjesec dana biti u itikafu. Obići bolesnika, veći je sevab nego prisustvovati njegovoj dženazi.
Poraniti ili omrknuti na Allahovom putu, bolje je nego cijeli svijet i sve što je na njemu. Četiri su gariba usamljenika na ovom svijetu. Kur'an u srcu nasilnika, džamija u kojoj se ne klanja, mushaf u kući u kojoj se ne uči i dobar čovjek među lošim ljudima. Čovjek u osamljenom u tuđini kad se razboli, te pogleda desno i lijevo, preda se i iza sebe, pa ne vidi nikoga poznatog ko bi ga požalio i utjehu mu pružio, Allah će oprostiti sve dotad učinjene grijehe. Među šehide se ubrajaju sljedeće osobe. Ko se utopi u vodi, ko izgori u vatri, ko umre u tuđini, ko umre od ujeta otrovnice, ko umre od trbušne bolesti, onaj na koga se sruši kuća pa od toga umre, ko padne iz kuće pa slomi nogu ili vrat i od toga umre, na koga padne stijena pa ga prignječi i on umre. Žena koja sprečava svoga muža da odlazi tuđim ženama, ona je kao muđahid na Allahovom putu i imat će šehidsku nagradu ako na tom putu život izgubi. Ko pogine braneći svoju imovinu, ko pogine braneći svoj život, ko pogine braneći svoga brata, ko pogine braneći komšiju, ko pogine vršeći dužnost upućivanja na dobro i na odvraćanje od zla. Prati i čisto drzati posuđe, te čistiti dvorište, donosi bogatstvo na oba dva svijeta. Vjerska je dužnost svakog punoljetnog muslimana da se petkom okupa. Pranjem nogu hladnom vodom poslije izlaska iz banje štitimo se od glavobolje. Dužnost je svakom muslimanu da se jednom sedmično okupa. Dužnost je svakog punoljetnog muslimana da se petkom okupa, da opere zube i ako može da se namiriše. Opsjednuti ste dvijema željama, ljubavlju za životom i vjerskom neobrazovanošću. I u takvoj situaciji vi ne tražite jedan od drugoga da čini dobro i odvraća od zla, a oni koji se budu držali Allahove knjige, Kur'ana i moga suneta, sliče prvim muslimanima, muhađirima i ansarijama. Sržba dolazi od šejtana, a šejtan je stvoren od vatre. Pa kako voda gasi vatru, tako i svaki od vas kad se naljuti neka se opere i rasladi vodom. Sržba kvari iman, kao što gorak biljni sok kvari med. Pokrij but, jer se stegno računa u sramotne dijelove tijela, koje nije dozvoljeno drugima gledati. Mržnja i zavidnost brišu dobra djela, kao što vatra uništava drvo. Pravo bogatstvo je bogatstvo duše. Ogovaranje je kada spominješ svoga brata onim što mu ne bi bilo drago. Jedan čovjek upita, šta misliš Allahov poslaniće, ako je to što sam rekao mom bratu istina? Na to će alejhi selam. Ako istina, time si ga ogovarao. A ako to bude laž, onda si ga potvorio, a to je još veći grijeh. Osim od deđala, za svoj ummet se najviše plašim od imama koji su zalutali i zavode svijet na stramputicu. Ljubomorno čuvanje vjere i poštenja znaci su imana, a biti ravnodušnim prema vjeri i ne braniti je znaci su nifaka. Fatiha je lijek za svaku bolest. U kući u kojoj se prouči Fatiha i Ajetul Kursija, neće toga dana niko nastradati od zlih pogleda ljudi i džina. Griješnik koji priznaje svoje grijehe i nada se oprostu uzvišenog Allaha, bliži je milosti njegovoj nego pobožni koji gubi nadu Allahovu milost. Bježanje iz mjesta u kojem se pojavila kuga ili neka druga zarazna bolest, isto je što i pobjeći iz bojnih redova. Nesreću ili sramotu koja čovjeka pogodi u porodici, imovini, potomstvu, komšiluku ili njega lično, pokriće njegov namaz, post, sadaka, upućivanje na dobro i odvraćanje od zla.
Alejhi selam je odredio zekatul fitr onome koji posti, da mu posluži kao čišćenje od posljedica besposlena govora i nepristojnih riječi, te kao opskrba siromasima. Alejhi selam je propisao zekatul fitr i tom prilikom rekao, opskrbite siromahe u ovom bajramskom danu. A u drugoj predaji stoji, podmirite ih opskrbom, kako danas ne bi tragali za njom. Bježi od gubavca, kao što bježiš od lava. Prednost noćnog namaza nad dnevnom nafilom je kao prednost tajne sadake nad onom koja se javno daje. Prednost mladića, koji u godinama rane mladosti čini ibadete, u odnosu na starca, koji se u starosti posvjeti ibadetu, je kao prednost Allahovih poslanika nad ostalim ljudima. Prednost učena nad neukim, koji samo ibadet čini, je kao prednost punog mjeseca nad ostalim nebeskim tijelima. Prednost učena nad neukim, koji samo ibadet čini, je kao moja prednost nad najnižim od vas. Uzvišeni i moćni Allah, njegovi meleki, stanovnici nebesa i zemlje, pa čak i mravi u svojim skrovištima i ribe u vodi, blagosiljaju onoga koji svijet dobro poučava. U dobra djela ubrajaju se i ova, da obilaziš onoga koji tebe ne obilazi, da daješ onome koji tebi uskraćuje i da oprostiš onome koji tebi nepravdu učini. Učiti Kur'an s razmišljanjem bolje je nego učiti ga formalno, bez razmišljanja o porukama, kao što su bolji farzovi od nafila. Korisno i dobro djelo čuva čovjeka od posljedica zla. Za šejtana je opasniji fakih, čovjek koji poznaje šerijatske propise, nego hiljadu neznalica koji ibadet čine. Oslobađajte zarobljenike, odazivajte se na pozive, nahranite gladne i obilazite bolesne. U džennetu ima ono što oko nije vidjelo, niti uho čulo, i što ljudski um ne može ni zamisliti. Munafik se raspoznaje po tri svojstva, kad govori laže, kad obeća ne izvrši, kad mu se nešto povjeri, iznevjeri. Ubica je lišen prava nasljedstva ubijenog. Pripovjedača, govornika koji dezinformiše i koristi se nesigurnim izvorima, očekuje Allahov prezir. A onoga koji ga sluša, očekuje Allahova milost, jer sluša iskreno i čista srca. Trgovac se nada zaradi, a zelenaša koji skriva robu u oskudnim vremenima čekajući veću cijenu i dobit, očekuje Allahovo prokletstvo. Žena koja nariče za umrlim kao i one koje je slušaju, zaslužuju prokletstvo Allahovo, njegovih meleka i cijelog svijeta. Dvojica sudija će ući u džehennem, a jedan u džennet, i to sudija koji poznaje propise i po njima pravedno sudi, ući će u džennet. A sudija koji poznaje propise i utvrdi istinu, a ipak namjerno izrekne nepravednu presudu, kao i sudija koji nema stručne sposobnosti za svoj poziv, a obavlja ga, oba će biti kažnjeni džehennemom. Jedan čovjek upita alejhi selama, Allahov poslaniće, kad jedan od nas sretne svoga brata ili prijatelja, hoće li mu se nakloniti? Ne, odgovori alejhi selam. Hoće li ga zagrliti i poljubiti? Ne, reče alejhi selam. A hoće li se s njime rukovati? Da, odgovori poslanik. Allah dželešanuhu kaže, najdraže što jedan čovjek može u ibadetu meni učiniti jest da u moje ime drugi upućuje na dobro. Allah dželešanuhu kaže, kada moj rob izgubi dvoje najmilije, dva oka, pa bude strpljiv u toj nesreći, zamijenit ću mu ih džennetom. Allah dželešanuhu kaže, kada moj rob zaželi susret sa mnom, tada i ja zaželim susret s njim. A kada mu ne bude drag susret sa mnom, ni meni neće biti drag susret s njim.
Allah Đelešanuhu kaže: Kada moj rob naumi da učini dobro djelo pa ga ne učini, ja mu upišem za to jedan sevab, kao da je učinio dobro djelo. A ako on to dobro djelo učini, ja mu tada upišem od 10 do 700 puta više sevaba. Ako moj rob naumi da učini loše djelo pa ga ne učini, ja mu ništa ne upisujem. A ako on to loše djelo učini, onda mu upišem samo jedan grijeh. Allah Đelešanuhu kaže: Spremio sam u džennetu za moje dobre robove ono što oko nije vidjelo, niti uho čulo, i što ljudski um ne može ni da zamisli. Allah Đelešanuhu kaže: Ja sam plemenit, i više volim oprostiti grijehe vjerniku muslimanu, nego ga kazniti na ovom svijetu. A pokrivši mu grijehe na ovome, neću mu ih otkriti ni na budućem svijetu. Ja ću neprestano opraštati mome robu, sve dok on od mene bude oprosta tražio. Uzvišeni Allah kaže: Čovječe, sine Ademov, podijeli, pa ću i ja tebi udijeliti. Uzvišeni Allah kaže: Nešto se događa s ljudima i džinnima. Ja ih stvaram, a oni drugog obožavaju, i ja im na faku dajem, a oni drugom zahvaljuju. Allah Đelešanuhu kaže: Ja sam Allah, i drugog božanstva osim mene nema. Pa ko bude priznao moju jedinost, ušao je u moju tvrđavu, i bit će spašen od moje kazne. Allah Đelešanuhu kaže: Sa trojicom ljudi ću se sukobiti na sudnjem danu. Sa čovjekom koji u moje ime obeća pa ne izvrši, sa čovjekom koji proda slobodna čovjeka pa taj novac koristi, i sa čovjekom koji uzme nadničara pa mu po obavljenom poslu ugovorenu dnevnicu ne isplati. Allah Đelešanuhu kaže: Moj robe, ako me se sjetiš i spomeneš me u samoći, sjetit ću se i ja tebe kad ostaneš sam. Ako me se sjetiš i spomeneš moje ime javno među ljudima, i ja ću tebe spomenuti u boljim i većim skupovima, među melekima, poslanicima i dobrim ljudima. Allah Đelešanuhu kaže: Robe moj, ja sam s tobom kad god me se sjetiš i gdje god me spomeneš. Allah Đelešanuhu kaže: Ljud sam na onog koji mi se dovom ne obraća. Uzvišeni Allah kaže: Ko nije zadovoljan mojim odredbama, neka sebi traži drugog gospodara osim mene. Uzvišeni Allah kaže: Ko nije zadovoljan s mojim odredbama i nije strpljiv na udarcima koji ga pogađaju, neka traži sebi drugog gospodara osim mene. Uzvišeni Allah kaže: Tako mi moje veličine i moći, ja neću objediniti mome robu dva straha, a niti dvije sigurnosti. Ako me se ne bude bojao na ovom svijetu, uplašit će se onoga dana kada budem sakupio sve svoje robove, a ako me se bude bojao na ovom svijetu, oslobodit ću ga straha onoga dana kada budem na ahiretu sakupio sve svoje robove. Uzvišeni Allah kaže: Nema goreg nasilnika od čovjeka koji se miješa u moje poslove i želi da stvori živa bića kao što ih ja stvaram, neka stvori obično zrno pšenice jednog mrava ili zrno ječma. Allah Đelešanuhu kaže: Čovječe, postoje tri stvari od kojih je jedna moja, jedna tvoja, a treća i moja i tvoja. Moja je da me obožavaš i da mi druga ne pripisuješ, a tvoja je da ćeš biti nagrađen ili kažnjen za sve što budeš uradio. Ako ti oprostim, ja sam onaj koji oprašta i koji je milostiv. I najzad ono što je i moje i tvoje, na tebi je da tražiš i moliš, a moje je da ti dajem i molbu uslišam. Uzvišeni Allah kaže: Uznemirava me čovjek koji psuje vrijeme i sudbinu, a ja upravljam vremenom i sudbinu određujem. U mojoj je moći sve,
ja izmjenjujem dan i noć. Rekao mi je Džebrajl, mi, meleki, ne ulazimo u kuću u kojoj se nalazi slika ili pas. Rekao mi je melek Džebrajl, Muhammede, živi kako hoćeš, najzad ćeš umrijeti. Voli koga hoćeš, ipak ti se valja s njim rastati, radi šta hoćeš, to će te odisto dočekati na sudnjem danu. Musa, sin Imranov, je pitao Allaha Đelešanuhu, gospodaru moj, ko je od tvojih robova kod tebe najodabraniji? Onaj koji oprašta kada je u mogućnosti da kazni i da se osveti, odgovori Allah Đelešanuhu. Majka Sulejmana, sina Davudova, rekla je Sulejmanu, sinčiću moj, noću mnogo ne spavaj, jer pretjerano spavanje čini čovjeka siromašnim na sudnjem danu. Umjesto ljubljenja, musliman će se rukovati sa svojim bratom prilikom susreta i pozdrava. Ubiti muslimana je isto što i kufr, a psovati ga i grditi je veliki grijeh. Muslimanu nije dozvoljeno da više od 3 dana ne govori s drugim muslimanom. Sigurno su spašeni. Onaj ko se pokorava Allahu, onaj kome je Allah dao onoliko koliko mu je potrebno, i onaj kome je Allah dao da bude zadovoljan s onim što ima. Ostavio sam vas takvo svjetlo koje sija noću kao i danju. I onaj ko bude poslije mene to svjetlo slijedio, spašen je, a skrenem iz njega, propao je. Onaj ko bude živio poslije mene, doživjet će veliku neslogu. U tim vremenima vaša je dužnost da se držite moje tradicije, sunneta, i tradicije mojih pravih nasljednika. Dobro se i čvrsto držite tog pravca, a osim toga, budite pokorni onome koga budete izabrali za vođu, pa makar to bio i rob Abesinac. Allah je svojom voljom odredio sva zbivanja 50.000 godina prije nego što je stvorio nebesa i zemlju. Po dolasku u Medinu, alejhisselam, je zatekao običaj da Medinjani svetkuju 2 dana, u kojima igraju i vesele se. Pitao ih je o tim danima, a on im odgovoriše da taj običaj kod njih datira još ispred islamskog doba. Na to im alejhisselam reče, Allah vam je zamijenio te dane sa 2 bolja, a to su 2 bajrama, Adha i Fitr. Kur'an je jasno svjetlo, mudra opomena i pravi put. Pozajmiti jednu stvar, da se čovjek njome posluži, bolje je nego dati sadaku. Zahvalno srce, jezik zabavljan zikrom i dobra žena koja te pomaže u ovozemnim i vjerskim poslovima, bolji su od bilo kakvih ljudskih riznica blaga. Srce u kojem nema znanja ni mudrosti, izgleda kao dotrajala kuća, zato učite, druge poučavajte i usavršavajte se u nauci. Nemojte dozvoliti da umrete kao neznalice, jer svemogući Allah neće zbog neznanja primiti ničiju ispriku. I najmanja pomoć od Allaha korisnija je od velike pameti, jer velika pamet u ovosvjetskim stvarima može biti i štetna, dok u onosvjetskim donosi sreću i radost. Poznavanje makar malo fikha, šerijatsko-pravne nauke, bolje je nego mnogo ibadeta bez fikha. Čovjeku je dato dosta znanja ako ispravno Allaha vjeruje, a veliki je neznalica ako se uobrazi u svoje znanje. Ljudi su podijeljeni u 2 skupine, ispravne vjernike i neznalice. Zato ne uznemiruj vjernika i ne raspravljaj s neznalicom. Skromnost je neiscrpno blago. Čuvajte vaš ugled imovinom, a vjeru branite jezikom. Punoglasan smijeh je od šeitana, a osmijeh je Allahov dar. Sveži devu, pa se onda pouzdaj u Allaha. Ovo je rekao poslanik jednom beduinu koji nije vezao devu,
nego ju je ostavio Allahu na čuvanje. Bilježite znanje pisanjem, to jest zapišite ono što znate i što ste naučili, jer se nezapisano lahko zaboravi. Stup vjere je namaz, a vrhunac dobrih djela je džihad na Allahovom putu. Najljepša narav po islamu je šutnja, jer je to garancija da će ljudi od tebe biti sigurni. Onoga ako znanje krije, proklinat će svaka stvar, pa čak i ribe u vodi i ptice u zraku. Siromaštvo je sasvim blisko udaljavanje od vjere. Bijaše jedan čovjek koji ljudima zajmove davaše, pa bi svome momku, koji mu je vodio evidenciju, govorio: kada dođeš do siromaha koji u teškom položaju, pređi preko njega, ne traži mu dug, jer se i mi u Allaha uzdamo i nadamo da će nam oprostiti naše grijehe kad se s njim na sudnjem danu sretnemo. I Allah mu je oprostio. U velike grijehe se ubrajaju širk, nepokornost roditeljima, ubistvo i krivokletstvo. Hoćete li da vam kažem koji od velikih grijeha najveći, upita poslanik. Hoćemo, Allahov poslaniće, odgovoriše ashabi. Krivo svjedočenje, reče alejhiselam. Odredbe o kazni propisane su u Allahovoj knjizi, Kur'anu. Čovjekova plemenitost i velikodušnost je njegova vjera, čovječnost njegov razum, a porijeklo njegov odgoj. Slomiti kost mrtvom, grijeh je isto koliko je slomiti i živom. Otkup za grupni prestup jednog skupa je da čovjek prouči ovu dovu: Subhaneke Allahume ve bihamdike, ešhedu en la ilahe illa ente vahdeke, la šerike lek, estagfiruke ve tubu ilejk. Neka je tebi slava i hvala, gospodaru moj. Svjedočim da nema drugog božanstva osim tebe jedinog, ti ortaka nemaš. Tebi se za oprost molim i smjernuti te obučinim. Vrijeme čovjeku dosta pouka daje, a smrt rastanak priređuje. Dosta ti je grijeha ako se budeš stalno upuštao u svađe i prepirke. Čovjeku je dosta grijeha kada bi samo prepričavao ono što čuje od drugih ljudi. Čovjeku je dovoljno grijeha ako bi se u njega samo prstom upiralo, jer ako je dobar, stavljen je u iskušenje i samo mu se Allah može smilovati, a ako bude zao, doživjet će zlo. Čovjeku će biti dosta grijeha ako uskrati izdržavanje onima koje je dužan izdržavati. Čovjeku je dovoljno i pomisao na smrt, pa da se odrekne dunjaluka i više okrene ahiretu. Jedi i pij, oblači se i dijeli iz svoje imovine, ali nemoj ni u čemu pretjerivati, niti se oholiti. Zemlja će proždrijeti, uništiti cijelo tijelo čovjekovo, osim vrha kičme, posljednjeg pršenja, od kojeg je stvoren i iz kojeg će ponovo biti proživljen na sudnjem danu. Svi će moji sljedbenici biti oprošteni od grijeha, osim onih koji javno griješe i svoje grijehe drugima pričaju. Zaista je jedna vrsta ludila da čovjek griješi noću, kad ga niko ne vidi, a zatim, nakon što osvane, otkriva ono što mu je Allah prikrio i kaže: noćas sam uradio to i to. Čovjek će na sudnjem danu biti odgovoran i pitan za svaku izgradnju, osim za izgradnju džamije. Moje riječi, hadis, ne dokidaju Allahov govor, Kur'an. Dok Allahov govor dokida moje riječi, ali Allahove riječi mogu dokidati jedni druge. Za svaki grijeh ima nade da će biti oprošten od Allaha, osim širka i ubistva vjernika s predumišljajem. Ako Allah dželešanuhu tjedne, odložit će sve kazne za grijehe do sudnjeg dana,
Izuzetak je nepokornost prema roditeljima. Kaznu za ovaj grijeh Allah ubrzava još na ovom svijetu prije smrti griješnika. Na svaki ljudski zglob, svaki dan kad se sunce pojavi, treba dati sadaku. Ako dvojicu pomiriš i pravedno između njih postupaš, i to je sadaka. Ako nekom pomogneš da na konja uzješe ili mu pomogneš da prtljagu na konja natovari, i to ti je sadaka. I lijepa riječ je sadaka. Svaki korak koji učiniš radi namaza također je sadaka. Nekome put pokazati, i to je sadaka. Sa puta ukloniti ono što prolaznicima smeta, i to je sadaka. Zabranjeno je svako piće koje opija. Sve je stvoreno od vode. Griješno je svako oko koje gleda ono što je zabranjeno, jer time vrši čin bluda. Žena koja se namiriše i lijepo obuče u namjeri da zavede grupu ljudi kraj kojih prođe, griješna je zbog takvog postupka koji može izazvati požudu i odvesti u blud. Svaka se pozajmica ubraja u sadaku, ali pozajmica iz koje se izvlači kakva materijalna korist ubraja se u kamatu. Svaka se laž piše u grijeh čovjeku, osim u tri slučaja. Kada čovjek slaže u ratu, jer je rat lukavstvo, taktika. Kada se slaže ženi da bi joj se ugodilo, to jest ako previše je traži, jer je žena ponekad neodmjerena u svojim zahtjevima. I kada se slaže da bi se izmirile zavađene osobe. Svi ste pastiri i svako će biti odgovoran za svoje stado. Imam je pastir i bit će odgovoran za svoje stado. Čovjek je pastir u svojoj porodici i bit će odgovoran za svoje stado. Sluga je pastir imovine svoga gospodara i bit će odgovoran za svoje stado. Dijete je pastir u imovini svoga roditelja i bit će odgovorno za svoje stado. Ukratko, svako je pastir i svako će biti odgovoran za svoje stado. Svaki govor koji se ne započne zahvalom Allahu bit će krnjav. Sve što opija, zabranjeno je, a što opija u velikim, zabranjeno je i u malim količinama. Alkohol je sve što opija i sve je to zabranjeno. Allah Dželešanuhu je obećao da će onoga ko pije alkohol napojiti na sudnjem danu znojem stanovnika Džehennema. Svakom muslimanu mora da bude sveto i nepovredivo, život i metak i čast drugog muslimana. Čovjeku bi bilo dosta zla i grijeha, ako bi ponizio i omalovažio svoga brata muslimana. Svako dobro djelo je sadaka. Ko drugoga na dobro upućuje, bit će nagrađen kao da ga i sam uradio. Jer Allah voli da se pruži pomoć i ublaži bol ljudima koji su u nevolji i bijedi. Sve što učiniš za svoju porodicu ubraja se u sadaku. Svako se dijete rodi u čistoj prirodnoj vjeri, pa ga roditelji zatim odgoje po svom vjerskom uvjerenju kao kitabiju ili vatropoklonika. Riječi utjehe su La ilahe illallah, Rabbu semavati sebi, evi Rabbul arši kerim. Nema drugog božanstva osim Allaha. On je gospodar sedam nebesa i gospodar plemenitog arša. Mudra riječ je izgubljena stvar vjernika, gdje god je nađe, neka je uzme. Lijepa riječ je sadaka. Postoje dvije riječi koje su lahke na jeziku, teške na mizan Tereziji i drage milostivom Allahu. To su Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi lazim, slava Allahu i hvala mu. Slava velikom Allahu. Jedite zrele hurme izjutra na gladan stomak, jer hurma uništava parazite. Jedite skupa za jednom sofrom i nemojte se razdvajati, jer je Allahu blagoslov u zajednici.
jedite ispred sebe i sa strane, a ne od sredine. Koliko ima onih koji poste, a od posta nemaju ništa osim gladi i žeđi. Kako radiš, tako ćeš biti nagrađen. Kako prema drugima postupaš, tako će i oni prema tebi postupati. Kakvi vi budete, takvi će vam i upravljati. Budi učen čovjek ili se obrazuj dok to ne postaneš. Slušaj učene ljude, a nemoj biti četvrto, jer ćeš propasti. Na to Hazreti Alija upita, a ko je četvrti Allahov poslaniče? Onaj koji je neuk, a ne pita učene ljude o vjerskim i svjetskim poslovima. Takav je čovjek sasvim propao, odgovori Aleyhisselam. Aleyhisselam je ovako savjetovao Ibni Omera, Hazreti Omerovog sina Abdullaha, koji je tada bio dječak. Sinko moj, živi na ovom svijetu kao da si stranac ili putnik. A sam Ibni Omer, savjetujući drugoga, imao je običaj reći, kada omrkneš, nemoj očekivati jutro, a kada osvaneš, nemoj očekivati večer, dok si zdrav, pripremaj se za bolest, a u toku života, pripremaj se za smrt. Budi oprezan i čuvaj se sumnjivih stvari, pa ćeš biti najpobožniji i najbogobojazniji. A budi zadovoljan s onim što imaš, pa ćeš biti najzahvalniji. Želi svim ljudima ono što sebi želiš, pa ćeš biti pravi vjernik. Čini dobro svome susjedu i lijepo se prema njemu ponašaj, pa ćeš biti pravi musliman. Nemoj se puno smijati, jer pretjerano smijanje umrtvljuje srce. Bio sam vam zabranio da posjećujete groblja, a sada posjećujte ih, jer u tome ima pouke za vas. Ponašajte se na ovom svijetu kao da ste gosti, a neka vam džamije budu kao domovi vaši. Navikavajte vaša srca na nježnost i milosrđe, zatim razmišljajte i plačite. Neka vas vaši prohtjevi i strasti ne zanesu, pa da gradite palače u kojima nećete stanovati, ili da gomilate blago koje nećete trošiti, ili da žudite za onim što niste u mogućnosti postići. Pametan je onaj čovjek koji sam sa sobom obračunava i radi za život poslije smrti, a slabić je onaj koji se preda prohtjevima svojim da ga oni vode, a potom se ponada da će mu Allah pomoći. Mjerite namirnice za ishranu kada ih kupujete i prodajete, jer će vam to blagoslov donijeti. Posljednje riječi Aleyhisselamove bijahu, čuvajte namaz